Gospođe i gospodo zastupnici, sada prelazimo na glasovanje o povjerenju Vladi RH. Člankom 110. stavkom 3. Ustava RH utvrđeno je da Vlada stupa na dužnost kad joj povjerenje iskaže većina svih zastupnika u Hrvatskom saboru. Člankom 119. stavkom 3. Poslovnika utvrđeno je da se glasuje o povjerenju Vladi u cjelini. Članak 252. Poslovnika određuje da se većinom glasova svih zastupnika iskazuje povjerenje Vladi, 76 glasova. Dajem na glasovanje prijedlog da Hrvatski sabor iskaže povjerenje predsjedniku i članovima Vlade Republike Hrvatske onako kako je predložio mandatar gospodin Andrej Plenković. Molim glasujmo. Tko je za? Dajte prebacite onda u drugi ovaj. Tko je, dobro, gore ste izbrojili, jel? Tko je suzdržan? Tko je protiv? Glasovalo je 135 zastupnika, utvrđujem da je sa 76 glasova za i 59 glasova protiv iskazano povjerenje predsjedniku Vlade gospodinu Andreju Plenkoviću, potpredsjednicima, ministricama i ministrima. Dopustite da u vaše i u svoje ime čestitam predsjedniku Vlade gospodinu Andreju Plenkoviću, potpredsjednicima Vlade, svim ministricima i ministrima, te im zaželim uspješan i djelotvoran rad. A sada, gospođe i gospodo zastupnici, iskazivanjem povjerenja predsjedniku i članovima Vlade Republike Hrvatske stekli su se uvjeti da predsjednik i članovi Vlade daju svečanu prisegu. Člankom 120. Poslovnika utvrđen je način na koji se prisega daje. Prema tom članku predsjednik izgovara tekst prisege, a nakon toga poimenično proziva članove Vlade koji ustaju i izgovaraju prisežem. Tekst prisege glasi: prisežem da ću dužnost člana Vlade savjesno i časno obnašati, poštivati Ustav, zakone i pravni poredak, te se zalagati za svekoliki napredak Republike Hrvatske. Andrej Plenković, predsjednik Vlade Republike Hrvatske. Prisežem. Čestitam. Tomo Medved, potpredsjednik Vlade i ministar hrvatskih branitelja. Prisežem. Čestitam i ministru Medvedu. Davor Božinović, potpredsjednik Vlade i ministar unutarnjih poslova. Prisežem. Čestitam i vama. Zdravko Marić, potpredsjednik Vlade i ministar financija. Prisežem. Čestitam. Boris Milošević, potpredsjednik Vlade. Čestitam i vama. Oleg Butković, ministar mora, prometa i infrastrukture. Prisežem. Čestitam. Darko Horvat, ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Prisežem. Čestitam. Gordan Grlić Radman, ministar vanjskih i europskih poslova. Prisežem. Čestitam. Mario Banožić, ministar obrane. Prisežem. Čestitam. Marija Vučković, ministrica poljoprivrede. Prisežem. Čestitam. Nataša Tramišak, ministrica regionalnog razvoja i fondova EU. Prisežem. Čestitam. Tomislav Ćorić, ministar gospodarstva i održivog razvoja. Prisežem. Čestitam i vama. Nikolina Brnjac, ministrica turizma i sporta. Prisežem. Čestitam i vama. Josip Aladrović, ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Prisežem.
Čestitam. Vili Beroš, ministar zdravstva. Čestitam. Nina Obuljen Koržinek, ministrica kulture i medija. Prisežem. Čestitam. Radovan Fuchs, ministar znanosti i obrazovanja. Prisežem. Čestitam i vama. Ministar pravosuđa i uprave Ivan Malenica prisegnut će kada se za to stvore uvjeti. Još jednom na kraju čestitam predsjedniku Vlade i članovima nove Vlade i želim vam puno uspjeha u budućem radu na dobrobit naše domovine i cijelog hrvatskog naroda. Hvala vam puno.